Susreti Vrgorca i Olmissuma trajno ostaju u kolektivnom sjećanju ljubitelja futsala, a teško izdvojiti samo jedan koji je obitovao sjajnim akcijama, golovima i prilikama. No, Omišani se nerado sjećaju onog posljednjeg u prošloj sezoni, kada su na svom terenu izgubili 2-1, zato je ovo bila prilika osvetiti se za poraz i nastaviti lov na gornji dio tablice. U ovoj utakmicu domaćin ušao sa 2 poraza u nizu, pa se tražio izlazak iz negativne serije. A nije dobro počeo za nebesko plave. Hrstić je na lijevoj strani pronašao pivota hrvatske reprezentacije koji se lako oslobađa kapetana domaće momčadi i u prvom udarcu u okvir gola pogađa desni kut za 1-0. Domaćin je prvi put ozbiljno zaprijetio u 5. minuti susreta. Josip Sesar primio je loptu na centru i sjurio se prema golu, na putu prešao i kapetana Juretića, ali nije mogao i onu zadnju kariku na golu vratara Čiznića. Vrgorac je potpuno preuzeo inicijativu na terenu i imao loptu u posjedu. Pokušao je na ovaj način Govorko iznenaditi prvo ime na golu Olmissuma, no spreman je još jednom Čizmić, a u nastavku Govorku lopta prelazi preko noge. Uzvratili su potom gosti, ali mladi Leo Rašić ove sezone nastavlja s odličnim partijama, a njegove kvalitete zasigurno ćemo u budućnosti vidjeti i na reprezentativnom seniorskom nivou. Vraćamo se na desnu polovicu, odlična suradnja Boškovića i Sesara prilikom povratka posjeda lopte, a u nastavku upravo Sesar snažno tuče lijevom nogom kojem udarac brani dobro postavljeni Čizmić. Pokušao je domaćin i iz prekida, svoju sreću sa distance okušao još jednom Sesar, ali ne može se na takav način nadmudriti vratara Olmissuma. Nakon obrane spomenutog golmana, u nastavku akcije Sekulić krade loptu i u kontri 2-1 šalje do Juretića, ali nedostajalo je ipak preciznosti u ovom pokušaju kapetana gostiju. Na isti način završio i pokušaj Vrgorca koji se mogao potpuno vratiti u egal 5 minuta prije kraja prvog dijela dvoboja, a udarac Grbavca prolazi tik uz vratnicu. A upravo su takav promašaj mogli kazniti Omišani. Hrstić i Vanha odličnom kombinacijom otvaraju prostor po lijevoj strani terena, a prodor Hrstića još jednom sjajno brani Rašić. Nakon te obrane, vratar Vrgorca započeo akciju za Kirevskog koji se prvo izbacio na lijevu stranu, a potom gađa danji kut, a mi upisujemo još jednu odličnu intervenciju Čizmiću. Spomenuti golman još se jednom ukazao obranom na samom kraju prvih 20 minuta dvoboja, nakon što je silovito i prizemno tukao Duško Martinac. A kako je zatvorio prvo poluvrijeme, tako je Čizmić otvorio drugo, ovog puta akter udarca izvana bio je Marko Gašpar. Nastavak pritiska domaćina rezultirao još jednom odličnom prilikom preko Sesara, kojem se prostor otvorio nakon bloka Boškovića nad Vanhom. A upravo iz tog kornera vidjeli smo izjednačujući pogodak. Bošković odlično tuče iz blizine, Čizmić fenomenalnom reakcijom čuva svoj gol, a nastavak akcije ponudio veliku borbu Boškovića sa Vanhom i Žilićem, a potom i asistenciju za Sesara koji neobranjivo pogađa pod prečku za 1-1. Mogao je domaćin pod nastavkom stezanja obruča oko gola Olmissuma potpuno preokrenuti rezultat još jednom preko Sesara, ali Čizmić dokazuje da je na visini zadatka. Još ćemo malo ostati na lijevoj polovici gdje smo zabilježili sjajnu priliku Vrgorca. Ivanković je presjekao dodavanje Sekulića, isto je potom učinio i Grbavac koji odmah šalje za Sesara, a Čizmić fantastično brani i ne dopušta preokret. Teško je reći u kojem bi smjeru otišla utakmica da je domaćin zabio sve ove prilike, ali je zato Olmissum najbolji način koristio svoje. Hrstić je dodao za Sekulića i potom protrčao u prostor pa iz prve pucao u daljnji kut za novu promjenu rezultata. Uslijedio je period mirne igre bez izraženih prilika koji je prekinut ovom odličnom obranom Rašića nakon štopanja prsima Sekulića i udarca iz voleja. Domaći strateg odlučio se za golmana igrača ne bi li njegova ekipa još jednom stigla rezultatski minus, a najbolja prilika za to bila je nakon igranja rukom Žilića. Tražio se ovdje i šesterac, no sudci su samo odmahnuli rukom. Nebesko plavi odabrali su kombinaciju na desnu stranu, a otvoren prvi kut na vrijeme je pokrio Čizmić na udarac Barišića, a potom je spomenuti golman obranio i udarac Martincu iz blizine. Nije se stalo samo na tome kada ne mogu Barišić i Martinac, sreću je okušao i Gašpar, ali Čizmić još jednom neprelazan. Točku na i ove utakmice postavio je Sekulić u posljednjim sekundama svojim drugim zgoditkom i tako na najbolji način kaznio neiskorištene prilike domaćina. Omišani su tako na najbolji mogući način završili jesenski dio sezone, pa će u nastavku prvenstva motivirani na svom terenu dočekati branitelja naslova iz Zagreba. Vrgorcu je ovo treći poraz u nizu, a priliku za nove bodove i bijeg od donjih dijela tablice imat će u siječnju protiv uspinjače Gimke.